Fazlić. Dobar dan, gospodine Fazlić. Ja sam Ivan Nujić. Hvala ti što sam spremio. Drago mi je, dobro došli. Pa ćemo biti da pustimo od 10 dolar na... Imamo program, pa u programu znam. Aha. Ovako. Tako je voli. Onda predsjednika Amerikanac. Dobro došli. Ja sam fra Ivan Nujić. Pomoćnik direktora Franjevačke gimnazije i pomoćnik gvardijana Franjevačkog samostana. Mi smo ovdje dvije ustanove. Drago mi je da nas ovdje. Tako je, drago mi je da nas ovdje. Znači, profesor iz Amerike, odšao prije rata iz Amerike. I profesor, kratko da vas ja upoznam. Ja tu mi smo našli u Bosni kulturnom centru ovdje u Zagrebu. Pa mi radimo i ovdje da pokazujem niko. Lijepo. Evo, mi smo ovdje jedna ustanova ukorijenjena prilično, nekim od 1900. Ovdje su Franjevci kontinuitet. Inače, naša školska djelatnost je u Bosni i Srebrenoj počela još i 1882. ovdje. U Kreševu, pa u Gučoj gori, a onda smo došli ovdje i zaboli lopatu ovdje 1900. kad je ovo izgrađeno. Prvo ona zgrada, a onda kasnije, poslije Prvog svjetskog rata ova. Mi smo jedina Franjevačka gimnazija u državi, Bosni i Hercegovini. Jedina Franjevačka. Ima još nekoliko takozvanih katoličkih školskih centara, kojima je vlasnik na biskupija Tuzla, Sarajevo, Meta, Štup, Banja Luka, Zenica, Travnik i tako dalje. Ima je vlasnik katolička crkva, dakle nadbiskupija, ordinarija. A mi smo vlasništvo Franjevačke provincije Bosne i Srebrenije. Mi smo Franciscan order. Okay. A odnos između te dvije institucije nema formalno? Mi smo Franjevci, smo podloženi nadbiskupi. Nadbiskup je glavni. Ali kak je da se vlasti Vatikana nekako sklopka? Eto, mi smo, dakle, Franjevci su Franjevački red na razini katoličke crkve. Je jedna, recimo tako, autonomna, autonomna, ali zna se ko je glavni, dakle, za crkvu, odgovornost za crkveni život, za katoličku crkvu u Bosni i Hercegovini, u Bosni, imaju biskupi, a mi smo, imamo pravo, gdje nam se dozvoli da radimo svoj posao, gdje nam biskupi, znači, u svim stvarima, ovdje sad, crkvenog života u pogledu župa, jer su župe biskupove, da su kardinalove, a nama šta nam da. Evo, mi smo ovdje, bavimo školskom djelatnošću i, ako se može reći, dakle, naša je škola bila zatvorena, znate, nakon Drugog svjetskog rata, bila je zabranjena čak. Iako su od početka ovdje do 1900. pohađali svi učenici koji hoće dobro se školovati. Dakle, Franjevački svjetonazor je otvoren, mi želimo biti uključivi, a ne isključivi. Jedna škola u kojoj se uči starogrčki jezik, sve 4 godine, po čak 3 sata tjedno. Oni koji to završe, kažu da je to nešto što bi najdraže ti klasični jezik, posebno u pravu, u medicini, ne znam, u tim nekim prirodnim znanostima i društvenima. Svi imaju police u svakom razredu, to su police na knjige, koje udžbenike koje oni podrže, sad se dobre koljeta ispravno i tako. Uglavnom, dakle, većinom su dvokrevetne, neke koje su ovako, koje su vamo, imaju po dva prozora, onda se stave i trokrevetne i tako. Svarno nije još. Solidarnost. Jedni zadnji bilje u ovom drugom ovom. Za sebe pravno odgovorno. Za sebe su i za sebe. Za mi. Komšinji. Da, možda vlasnik. Može, naravno. Ima ovdje. Jeste to ovdje.
zamijekuje. Ovakova je Vareš, grad, dakle, onaj dio što je gore desno, to je zapravo donji dio, to je prema Vareš Majdan, nizvodno. Ovo je lijevo skroz, to je uzvodni dio, to je vrh Vareša, zove se Matijevići. Evo, to je ovaj part ovdje. Ovaj, tako da, evo, oni pregnanci, kada ta kuća više nije bila zovno, oni donio, donio vrata i ovdje ih pohranio. Evo, je tako nekako negrati, da Paška Lulić u pristu, ja bih vidite, Asimira Novoj, Rami Petreske režištra, Nikola Prijec, provincijal, Šenske, Gdelizije, Ilić, Vladita, Vinston, Novako, dakle, taj svijet, Levo. Upravo neki insekti kod nas, za državu neki su ove zemlje, bilo su ti, zbog kemikalija, djelovali se, da li ti izbi u svijetu, sila ti, dakle, endemični pinjaka, jesti, ne donosi se romantične, ne ima šta nema tu, jel, planinske. Onda to, ako kao jedna knjiga, se čita lako. Naši učenici moraju imati vezu s prirodom, smrtom, ali stalnim životom. Moraju ući u intervju. Moraju osjeti taj zemljski pitama. Taj zemljski pitama. Razumije, Hodin Franko nam je dao 33 milijuna. A dvorana je koštala 2 milijuna i 950. Ha? Ha? Dođi nam ponovo, molim vas. Dobro, bilo što se upoznali. I meni? Izda, hvala što ste doveli gosta. Ja moram jednu sišku. Jel morate? Moram. Što se mora, mora. To vijeko vijećim odmah. Gdje si? Hoćemo li ovdje, jel de? Ovdje, ovdje. Sa mnom u sredini. Ovdje, ovdje, stavu, stavu. Afrika, Afrika mora biti ovdje. Ima pa za Afrike, ne može. Ovdje, ovdje ti žensko. Svi smo mi iz Afrike došli. Svi smo iz Afrike došli. Evo, ako. Jeste, evo, evo. Tica. Lucija, rodica, jel de? Eto ga.